Povodom konvencije o pravima djeteta koju je usvojila Skupština Ujedinjenih nacija 2000. godine, u Srpskoj se 18. novembar obilježava kao Međunarodni dan zaštite djece od seksualnog zlostavljanja i iskorištavanja. 19. novembar posvećen je prevenciji nasilja nad djecom. 20. novembar slavi se kao Međunarodni dan djeteta. Povodom značajnih datuma posvećenim iskorištavanju i zlostavljanju djece, službenici Policijske uprave Istočno Sarajevo u osnovnim školama Sokolac i Rogatica održali su predavanje Djeca u digitalnom dobu i digitalno nasilje. Policijska uprava nastavlja sa aktivnostima informisanja djece o opasnostima i oblicima ugrožavanja u digitalnom svijetu i povećavanja znanja djece kako bi sigurnije koristili digitalne tehnologije. Jedan od zadataka društvene zajednice je uspostavljanje izgradnje odnosa s djetetom, sprečavanje trgovine djecom, iskorištavanje djece u svrhu prostitucije i iskorištavanje djece u svrhu izrade pornografskog materijala. Obaveze vlada i država su da krivično-pravno propišu i odgovarajućim kaznama sankcionišu postupke organizovanih grupa ili pojedinaca. Prevencija je uvijek važnija od represije, a kada su u pitanju djeca, ova vrsta krivičnih djela i posljedice koje mogu imati na njihov razvoj, tehnološki napredak i sva ta vremena koja nam predstoje, ne samo mi kao policijski službenici i prosvjetni radnici, nego prije svega i roditelji, trebaju i trebat će sa djecom da pričaju mnogo. Osnovna škola Sokolac ima dobru saradnju sa policijskom upravom Istočno Sarajevo. Zajedno su fokusirani na podizanju svijesti kod djece starosne dobi do 14 godina. Prvenstveno ukazuju na oblike zlostavljanja i zastrašivanja putem interneta. Ova tema koju oni danas će da prezentuju našoj djeci jako aktuelna, jer to internet nasilje je svakodnevna stvar i svjedoci smo šta se sve može desiti i doći do nekih, ne do Bog, mnogo gorih stvari koje iz toga proizilaze, tako da se nadam da će ovo predavanje biti korisno za našu djecu koja će prisustvovati danas u velikom broju, učenici 5. i 6. razreda. Policijska uprava Istočno Sarajevo nastavlja sa aktivnostima informisanja djece o opasnostima i oblicima ugrožavanja u digitalnom svijetu i povećanja znanja djece kako bi sigurnije koristili digitalne tehnologije.